da im dala izjavu da ne želim. Ne, ne, ne. Prosti. Dakle, tu je stvar vrlo jasna. Hrvatska država brine o svojim državljanima. Imali smo svo ovo vrijeme prisutnog konzularnog službenika koji je izvao poslanstvo u Pretoriji. Boravio je u Ndoli naš veleposlanik koji je akreditiran za Zambiju. U kontaktu je i sa odvjetnicima i sa vlastima Zambije. Aktivnosti se provode i ovdje na razini ministarstva, vanjskih poslova, pravosuđa, prema tome svu pravnu pomoć koju god možemo dati našim državljanima, a to uključuje konzularnu zaštitu, nastavit ćemo davati. Što ću na tu prijavu koju je pravobraniteljica podnijela protiv Ivana Penera, jer je on prijavio? To je njena prijava, nije naš. Malo prije ste. Će postupati. Malo prije ste. Gledate jednako i na te koji su uhišeni i na djecu koja su negdje na nekoj lokaciji za koju Hrvatska država u ovom trenutku ne znam uopće gdje je to normalna situacija, oni su na papiru Hrvatske države. Znate ono što mi, da ne znamo gdje su. Ali gledate li na te državljane na jednak način, na ovih osmero koji su uhičeni i na ovih četvero koji su negdje? Po aktima koji su predočeni hrvatskim sudovima, nakon toga upravnim odlukama nadležnog ministarstva Hrvatske države. Jel vi znate... Je li to nešto što se treba razmatrati, ta činjenica da oni jesu hrvatski državljani, je li normalna situacija da posvojitelji dođu u Zambiju, da im iz Konga isporuče djecu koju oni prije toga nisu vidjeli, a ta djeca već imaju hrvatske dokumente? Je li to nešto što Hrvatska država treba razmotriti? Moramo razmotriti dvije stvari. Jedan je pružiti svu moguću pomoć, pravnu i konzularnu zaštitu našim državljanima, drugo, rasvijetljiti cijeli taj proces kako do njega dolazi, ko su posrednici, kako se sve to skupa odvija. Očito u Zambiji, dakle, smatraju da to državljanstvo je sporno. Smatra li Hrvatska država da treba razmotriti to državljanstvo, da ili ne? To ćemo sve vidjeti u zadnjem. Jel vi znate zašto su oni drugi put uhićeni? Oni? Da li zna Hrvatska država, hrvatska diplomacija, zašto su oni opet uhićeni nakon manje od 24 sata? Mislite, koje je kazneno djelo koje se stavlja na teret? Da, i spekuliralo se, je li... Nema nikakvih tu promjena, djelo je isto. Dobro, a zašto se ponovno pokrenuo postupak? Spekuliralo se s prijavama iz Hrvatske? To je nešto što se nastoji identificirati, a to mogu prije svega u identifikaciji toga pomoći njihovi odvjetnici.